Dekanić, svađate li se s njim i vjerujete li da je od prvog dana Andrej Plenković je znao što se dogodilo sa županom? Pa gledajte, ja to je sasvim realno kako gledam na kut. Ne može premijer ni jedne države, niti predsjednik stranke znati što mu radi svaki član. Apsolutno to, mislim da svi, ćemo se svi složiti da je nemoguće. I u tom dijelu, na prvu se može činiti da možda aboliram Andreja Plenkovića. Ljudski i na kraju teoretski, funkcionalno je to tako. Međutim, s druge strane, slušati ove pokušaje obrane gospodina Dekanića i dalje, unatoč svim dokazima, sve ove mjesece da govori da, šta, da je u pitanju samo materijalna šteta, pa već kad si to izjavio, znači minimum da si objektivan, minimum te objektivnosti bi bio, ljudi, evo, naručio sam, za dva dana sam tražio od svih službi kako si napravio u slučaju pokojnog Bezuka, sva izvješća hoću na stol pa ću vam reći što je. Međutim, on je njega branio, on je rekao samo je materijalna šteta u pitanju. Unutarnja kontrola MUP-a je to potvrdila da tu nema ništa. Znači, ti si zauzeo stranu, ti si angažirao dijelove sustava kojima upravljaš, Ministarstvo unutarnjih poslova, kako bi ogradio i zaštitio svog čovjeka i njegove protuzakonita postupanja. I to na čemu? Na jednom običnom prometnom prekršaju. Znači, ti si ti iz domene prometnog prekršaja, prekršajne odgovornosti, ušao u kaznenu odgovornost, udruživanja u zločinačku organizaciju, jer si implementirao više od tri čovjeka, a tu je puno više ljudi u to, kako bi ostvario svoj cilj. Unatoč pravomoćnoj presudi koju imaš, unatoč 22-23 ministara i čitav niz državnih dužnosnika, i to gdje radiš? Radiš u Slavoniji. Radiš u županiji koja, evo, sutra u Vinkovcima, u najmnogoljudnijem gradu županije, se prosvjedi, događaju ljudi zbog dizanja cijena vode. Gdje nisi postupio kao u Zagrebu gdje ti je oportuno zbog mnoštva ljudi i glasača, nego si pustio ton iz vodu, pa si sad kad si vidio da idu prosvjedi, reagirao preko ministra Filipovića i poništio odluku svog gradonačelnika. Ovdje si napao gradonačelnika kad je za duplo manji postotak, 15% dizanje vode, reagirao i rekao ne, neće biti 15, nek 7,5, u gradu gdje je tvoj gradonačelnik odlučio se u najsiromašnijoj, duplo siromašnijoj regiji nego što je grad Zagreb, odlučio dići tu cijenu na 30%, 100.000 ljudi se reflektira, od 140.000 nas u županiji na 100.000 se ta odluka reflektira, ti si to pustio. I da se ljudi nisu organizirali u našem kraju, što bi bilo? I dalje još skuplja voda, i dalje ljudi iseljavajte, i dalje Eurostat, evo, sa svojim podacima koji mirišu na poraz i na debakl. Apsolutno, dakle, jasno je da su vrlo manipulativni, vrlo neiskreni, da nam ne donose ništa dobro u budućnosti, kao ni u sadašnjosti, i jasno je samo jedna stvar koju, evo, to je predmet cijele tiskovne, moramo napraviti sve što možemo kao domovinski pokret da ljude trgnemo iz te letargije. Ako to mi ne napravimo kao ljudi, kao građani, to nema tko za nas napraviti.